Veliki vam pozdrav, dragi moji. Evo, nakon Božića, ono što nam slijedi je zapravo završavanje ove 2018. godine. Godina koja, vjerujem, da je za svakoga od nas na nekakav način bila značajna. U ovo doba, obično ja završavam sve moje grupe i radionice i nekako privodim kraju ono što smo kroz ovu proteklu godinu radili i primjećujem kako ljudi obično izbjegavaju ili uvijek se poslože neke okolnosti da se ne pojave na završecima nekih procesa. Ali ono što je jako bitno zapravo da je ponekad završetak bitniji od samoga početka. Ukoliko ne završavamo stvari, ukoliko nešto ne završimo, a uđemo u nešto novo, mi zapravo vučemo repove iz onog starog. Zato sam odlučio snimiti ovaj video da vas potaknem da i vi završite ovu godinu na neki svoj jedinstven i svojstven način, kako god vi već to u sebi osjećate, i da zapravo sa tim završavanjem slobodni uđete u ovu novu 2019. godinu koja se nalazi ispred nas. Kako i na koji način možemo završiti ovu godinu, mislim da je prije svega bitno da napravimo neku inventuru, da se zapravo sjednemo, da uzmemo jedan papir i olovku, da mentalno prođemo kroz ovu staru godinu i da zapišemo sve ono što smo zapravo doživjeli i proživjeli u ovoj godini, da se sjetimo gdje smo to bili, koja postignuća smo ostvarili, koje su se to velike i bitne stvari u našem životu dogodilo, da li je bilo nekakvih prekretnica i tako dalje. Ono što možete učiniti je da napišete i nekako svojevrsno pismo staroj godini i da joj se zahvalite za sve ono što ste u njoj doživjeli i proživjeli. Vrlo je bitno isto tako da vidite koje ste to lekcije naučili, koje ste to mudrosti stekli i što je to ova godina učinila za vas, odnosno koje vam je temelje ova godina dala. Ukoliko ste gledali moj prošli video o holističkoj anatomiji, o toj knjizi, onda ste u njoj mogli čuti priču o smrti u ljusci, odnosno kako bez smrti nema života. Tako zapravo možda se čini da ova godina umire, da nestaje, međutim, ono kako ja vidim i kako je u mojoj percepciji, zapravo ona samo odlazi u nekakvo temelje na kojem možemo graditi ovu sljedeću godinu koja nam predstoji, a koja, vjerujem, da je za svakoga od nas prepuna mogućnosti i da nam nudi obilje prostora u kojem možemo dalje rasti i razvijati se. Budite zahvalni za sve ono što vam se dogodilo. Budite zahvalni za sve ljude koji ste u ovoj godini imali u vašem životu ili za one koji su iz vašega života otišli. Zahvalnost je možda jedna najbitnija stvar koju možemo na kraju ove godine iskoristiti. Biti zahvalan za sve one dobre i lijepe stvari koje su nam se dogodile, koje su nas obogatile, ali isto tako da budemo zahvalni i za sve ono što se ponekad može činiti ili može djelovati kao negativno. Upravo su to stvari iz kojih smo najviše nekako mogli naučiti i dobiti najviše mudrosti za sebe. Ukoliko za takve stvari postanemo zahvalni, ukoliko i za osobe koje su možda bili loši učitelji, budemo u našem životu zahvalni, tada se oslobađamo i njih oslobađamo i postajemo slobodni i nismo više vezani. Ono što nas najviše može držati je zapravo zamjeranje, ogorčenost, ljutnja
I ukoliko osjetimo zahvalnost, ukoliko vidimo što smo od tih osoba naučili, tada ćemo lakše i proživjeti i proći kroz te osjećaje koji su nam potrebni da bi se zapravo od tih događaja na neki način odvojili i ostavili. Međutim, bitno je znati da se ne trebamo dugo zadržavati u takvim osjećajima i da ih ne trebamo dugo vući sa sobom. Zato budite zahvalni za sve ono dobro, budite zahvalni i za sve ono što naizgled izgleda negativno, ali možda smo puno više profitirali od toga nego što mi mislimo. Jer naš ljudski pogled ponekad je puno skučeniji od onog nekakvog makro plana kojeg vrlo često ne možemo vidjeti u široj slici. Stoga, dragi moji, završite ovu godinu, završite u ovoj godini sve ono što smatrate da njoj pripada i sve ono što želite ostaviti iza sebe. Okrenite se prema tome sa zahvalnošću, naklonite se prema svemu onome što ste proživjeli i krenite spremno u novu 2019. godinu. Ukoliko je ostalo još nešto nedovršeno, naravno uvijek nešto ostane, jer ne možemo sve završiti u ovih par dana koje su preostali. Ponekad su neki projekti puno širi od godine dana, ali budite svjesni da oni jesu tu i nekako i njih ugledajte i priznajte i dajte im njihovo mjesto u novoj godini. Ja vam želim uspješno završavanje ove godine i želim vam da pogledate što ste u ovoj godini naučili, koja lekcija vas je ova godina naučila, koji temelj vam je ova godina dala i želim vam da vas ova godina spremi na 2019. i od srca vam želim da vam to bude najbolja godina vašega života. Hvala vam što ste pogledali ovaj video i želim vam svako dobro.